18. srpnja 2022. godine vidjelica Luz de Maria de Bonilla primila je poruku od Presvete Djevice Marije. Gospa je rekla, kako nas zaklinje da molimo, da svakoga od nas pojedinačno poziva da molimo, jer svatko od nas zna što treba tražiti, a što dati. Gospa je otkrila, dani se skraćuju, a moje prave djece sve manje. Čovjek se osjeća Bogom, pravi se da je Bog, preuzima vlast nad samim čovjekom kako bi sam sebe uništio. Ljudska bića će počiniti težak grijeh. Djeco, vi znate o toliko toga što je već na čovječanstvu, a ipak se ne mijenjate. Toliko toga vam je dano do znanja, ne da vas prestraši, nego da se duhovno pripremite, a ipak ne mijenjate se. Samo oni koji ostanu Isusu zadržati će svoj razum. U pogledu onoga što je danas uzeto za svakog osobnog Boga, novac. Priljubivši se uz toga Boga svijeta, osjećat ćete se izgubljeno, bez ekonomske podrške. Suočeni ste s padom ekonomije, ljudi će se okrenuti onome što im se nudi i tako će pasti u ruke Antikristu. Mikročip u tijelima moje djece je pečat za mogućnost kupnje i prodaje, u zamjenu za gubitak vječnog života. Kako biste osjetili tu materijalnu sigurnost na koju ste tako navikli, ne gubite svoje duše. Jednom kad se mikročip u vas ugradi, on će upravljati vašim umovima, vladati će nad vama kako biste radili i djelovali onako kako vam zla sila zapovjeda. On si ne nudi takvu moć. On ne nudi dominaciju nad vašom braćom i sestrama. On je prolio svoju krv za svakog od vas. On vas otkupio od grijeha, te vam on daje vječni život za sve koji žele. Zemlja će se snažno tresti, vjetar će puhati, led će padati usred vrućine tropskih krajeva. Mjesec je obojen crvenom bojom, znakovi neće prestati, a ipak narod nastavlja biti zavezanih očiju. Moja djeca gube vjeru i na najmanju riječ koju ne vole čuti ili pročitati, ali sve što nudi duhovnu neovisnost ih jača. Oni se toliko pasivno podlažu đavlu da ne razaznaju što neki događaj znači na putu planova o kojima je majka unaprijed govorila. Isusova crkva se smanjuje i samo oni koji razaznaju što dolazi, znati će što se događa sa svakim događajem. Molite, razlučite, pripremite se. Moje srce je tu da vas primi. Dođite i uđite u moje srce. Ono što se događalo u prošlosti događa se pred našim očima. Čovjek usvaja dole i lažne bogove, od kojih je za ljudsku rasu najrelevantniji onaj novca. U ovom trenutku svi znamo da je ekonomija pred kolapsom. A kako će čovjek bez Boga u srcu? Što će biti s onima koji ne vjeruju? Čovjek je želio zauzeti Božje mjesto, ali to ne može, nikada neće uspjeti postići, jer jedino je Bog taj koji ima moć. Ali svojom arogancijom, ponosom i ohološću čovječanstvo može uništiti samo sebe. Vidim upozorenje koje je nedavno izdano u vezi s New Yorkom, koje je izdala sama vlada. Je li to namijenjeno zabrinjavanju stanovnika ili je to razlog zašto su nas prethodne poruke pozivale na pozornost i poduzimanje mjera? Moramo imati na umu da se situacija pogoršava, kao i devastacija usjeva zbog vremenskih nepogoda. Ali kao Božja djeca moramo zadržati vjeru u božansku pomoć. Kao što se u prošlosti dogodilo s Božjim narodom, tako će se sada dogoditi s njegovim narodom, neće biti napušteni. Isus i Marija, vi gledate YouTube kanal Hrana za dušu. Ako vam se sviđa epizode, molimo vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način vam YouTube javi kad stavimo novu epizodu. Vama je trenutak vremena, a nama puno znači, jer nam tako pomažete u širenju kanala i Isusove slave. Molimo vas da podijelite video na društvenim mrežama i pokažete drugima put Isusu Kristu. Naša misija i cilj su uvijek isti, promovirati Isusa i hraniti dušu.
U opisu imate linkove svih suradnika koje smo do sada stekli. Neka vas sve dragi Bog blagoslovi i vječno čuva, a zagovor Svete Gospe prati do vijeka. Amen, aleluja. It's time.